Sirijama. Medžlisi islamske zajednice Bijeljina i Janja, na čelu sa svojim imamima, bili su vizionari kada je u pitanju kultivisanje vakufske imovine. Prije 5 godina pokrenuli su ovaj projekat, a danas su ova dva medžlisa svijetli primjer unapređenja vakufske imovine. Mi smo u islamskoj zajednici ponosni na ovaj njihov rad. To je svakako važno kao proizvodnja hrane pogotovo, ali je važno i kao primjer ljudima, dakle i džematlijama, i porodicama, i mi znamo da je riječ o najplodnijoj zemlji u Bosni i Hercegovini, sembirskoj zemlji, i itekako je to važno i po pitanju prihoda za rad islamske zajednice, pomaganje našem stanovništvu. A u ovom vremenu vi znate da islamska zajednica itekako stavila naglasak na obrađivanje zemlje. Uvaženi Resul Ulema je u svojoj hudbi pozvao sve muslimane, pozvao je sve stanovnike Bosne i Hercegovine da mnogo više obrađujemo zemlju i da osjetimo blagodat zemlje, da vratimo ta naša iskustva, nekadašnja naša iskustva, jer smo bili u značajnoj mjeri posustali. Ovdje imamo po najbolje primjere u islamskoj zajednici. Došli smo da im se zahvalimo, došli smo da s njima razgovaramo i da ih podržimo u ovom vremenu, dakle da im pružimo pomoć kako je to najprikladnije i da budu još uspješniji ako Bog da. Imami i džematlije Medžlisa islamske zajednice Bijeljina i Janja zahvalni su na podršci koju imaju od strane islamske zajednice i muftije Tuzlanskog. Ističu da će im ova posjeta uliti dodatnu snagu i elan da još uspješnije nastave svoj rad. Svaka pomoć je jako bitna. Samo posjeta nam mnogo znači, jer vidimo da nam ljudi žele, da kažem, pomoć, pogotovo kao što je to predstavnici islamske zajednice i naravno i politika. I naši predstavnici, bošnjački političari, dakle, dolaze ovdje, žele nam pomoć. Evo, pratimo i određenu, da kažemo, i aplikacije vezano za podršku povratku, evo i poljoprivredi i onima koji zadržavaju svoje, da kažemo, poslanike na radnim mjestima u ovom vanrednom stanju. Dakle, svaka pomoć, svaki obilazak, dakle, pokazuje da neko i o nama, da kažemo, brine i o povratnicima, a i u samoj, da kažemo, djelovanju islamske zajednice. Medžlisi Bijeljina i Janja raspolažu sa značajnim poljoprivrednim zemljištem. Ove godine parcele su zasijane pšenicom, kukuruzom i krompirom. Održivost povratka u ovaj kraj predstavlja osiguran plasman uzgojenih poljoprivrednih kultura. Prije 3 godine smo pokrenuli zajednički projekat, dakle, Medžlis islamske zajednice Janja, zadruga Agrofarmer, Bingo, Semberka, federalno ministarstvo po pitanju proizvodnje krompira. Ove godine se na području Janje i šire okoline proizvodi preko 800 duluma krompira samo za potrebe Semberke, što znači da narod polako stiče povjerenje i u institucije i u zemlju. Što je važno, što je najvažnije za povratničku populaciju, ako možemo nazvati, evo, nakon 20 godina povratnička populacija, više nismo povratnici, ali je važno da imamo siguran otkup. Cilj projekta unapređenja vakufske imovine bio je da se ukaže na činjenicu da se od oranice plodne sembirske zemlje može živjeti. Sunce tuđeg neba ističu, ne grije kao ovdje u srcu Sembirije.